ta ideja je očito ta, da se kroz plaćanje u rublima poveća potražnja za rublima. Čega se trebamo više bojati, inflacije ili rata u Ukrajini? Pa, sad zavisi što vas plaši. Ono što je direktno sada utjecaj na naše gospodarstvo, to je sasvim sigurno prelijevanje ekonomskih efekata rata u Ukrajini. Mi u ovom trenutku nemamo izravne vojne posljedice, ratne posljedice, ali ono što sasvim sigurno možemo očekivati je da ćemo imati i usporavanje rasta bruto domaćeg proizvoda zbog rata u Ukrajini i rast inflacije, prvenstveno zbog porasta cijena energenata i zbog porasta cijena žitarica koje se u velikoj mjeri proizvode u Rusiji i u Ukrajini. Prema tome, to je nešto s čim možemo sasvim sigurno u ovom trenutku kalkulirati da će se dogoditi. U kojem obujmu to moramo vidjeti još, jer to ovisi o tome kako će se razvijati sukob u Ukrajini, što je isto tako teško predviđati.